Dragi slušatelji Radio Marije, provincijal Hercegovačke Franjevačke provincije Uzesenja Blažene Djevice Marije, fra Miljenko Šteko, uputio je poruku u prigodi Uskrsa 2022. koju prenosimo u cijelosti. U posljednje vrijeme postaje zorno koliko smo u ovom svijetu praktično posve nemoćni. Svjedoci mnogih razornih slika, pitamo se je li moguće da se takvo nešto događa u našem svijetu. Naše su duše u stalnom grču i strahu od propitkivanja što će se dogoditi i gdje je tomu kraj. A kad se malo saberemo, upravo nam to iskustvo nemoći pomaže shvatiti da se trebamo osloniti na njegovu svemoć. Bez mene se ne može ništa, kaže Isus. S njim smo svemoćni. Sva je naša snaga u toj našoj nemoći, jer nam onda ostaje samo činjenica da sve mogu u onome koji mi daje snagu. Njegovom snagom možemo, bilo zgodno ili nezgodno vrijeme, sijati Božju riječ, podnositi patnje, vršiti djelo propovjednika radosne vijesti i ispuniti svoju dužnost do kraja. I današnji svijet treba nužno vijest o najvažnijem događaju koje je nebo podarilo čovječanstvu. Na ovom planetu rodio se prije 2000 godina Sin Božji, koji je živio za čovjeka, za čovjeka radio i trpio, za čovjeka molio i umro, ali i uskrsnuo. Što god svijet radio, kakav god bio, on ne može u sebi zatomiti glad za pravim životom, žeđ za pravom radošću, potrebu za pravim mirom, za životom, a tko mu može dati više od života, više radosti i više mira od onog koji je za sebe rekao, ja sam život. Čovjek će uvijek ostati sposoban gladovati za Bogom, jer se sam Bog pobrinuo za to da u ljudsko srce zasadi blaženi nemir, neutaživu čežnju za stvoriteljem. Govoriti ljudima o idealima nikad nije uzalud, jer je izvor ideala žarka žeđ za vječnošću, čežnja za Bogom ili, kako je to nekoć kazao Friedrich Schlegel, ono najplemenitije u našoj naravi. Eto dostatno prostora za našu djelatnost danas. A ako nas je život umorio, Isus nam poručuje: dođite k meni svi koji ste umorni i opterećeni i ja ću vas odmoriti. Uzmite na sebe moj jaram i učinite od mene, jer sam krotka i ponizna srca. Tako ćete naći spokoj svojim dušama. Moj je jaram sladak, a moje breme lako. Ima li ljepšeg poziva od ovog? Nijedan poziv u čovječanstvu ne može se mjeriti s ovim. Gospodin nam nudi sve. Naše je samo da se odazovemo i dođemo. Posebno je blagotvoran onda kada nas pritisnu umori i opterećenje. Poziv je to vama koje muče svakodnevne stvari. Vama koje ste možda u bolnici i čekate informacije koje dobivate na kapaljku. Vama koji se borite svakodnevno da dijete usmjerite na pravi put. Vama koji ste opterećeni egzistencijalnim pitanjima. Vama koji ste u traženju životnog smisla posve izgubili i priklonili krivim idealima. Vama koji strahujete od svakodnevnih prijetnji koje se upućuju s malih i velikih ekrana. Vama koji koračate u teškim danima boli i tmine. Ma zapravo, svi se mi, bez izuzetka, možemo pronaći u Isusovim riječima o umoru i opterećenju. Pod zrakama uskrsnog sunca Isus, zajedno sa svojim, razbija i naše opterećujuće grobno kamenje i uvodi nas u novi život. Razbija ono što je u našem životu slabo i umorno, što je u njemu zapelo, što je u njemu bez života i ljubavi. Razbija grobno kamenje naše osamljenosti i krivice i uvodi nas u širinu svoje uskrsne ljubavi. U duhu te i takve Kristove ljubavi i njegova bezmjerna milosrđa
želim svima nama sretan i spasonosan Uskrs. Framiljenko Šteko, provincijal.